Predo, Australija. Fofa, Srbija. Zoka, Amerika. Admir, Švedska. Medika, Austrija. Latko, Kalifornija. Duško, Kanada. Mirat, Njemačka. Mirha, Turska. Sefa, Nederland. Germa, Singapur. Ana, Australija. Željko, Nizozemska. Evo i nas dvoje kafenišemo ispred naše modeli, ali sve francuski. Dobro vam danas. Da, ovo je Zetel. Da, Zetel, ali u Melbourneu. Preko 35 godina sam taksirao. Ja sam građan Bosne i Hercegovine koji kažem da sam htio preskakati Bosnu. Ima sve svoje. A nema kod bandere, majke, ne se malo tam pomjer. Veliki pozdrav svima vama od Spahe iz naše lijepe Zenice. Gdje je stur, tu mi je kuća. Eto i njega snimati. Ne moramo istijati. Ja. Evo stala kiša, izašla na sunce. Jedno, moji gore na paklenom suncu. Kraljevi moji, nosiocu bronzane iz Minhena. Uglavnom Charlie radio, znaš, on je bio dok je mlađi bio, on je bio trudbenik. Dobar dan. Pa šta da kažem, dragi Joža? Moramo cijeniti lica sa ulica. Kafe Žilet, stari sat. Mladost, a život vrlo kratko traje. Dragi moji Zeničani, ostavite auto. I drago mi je još uvijek da ima Zeničana, meni dragih koji mogu sresti. Otkud venite u Zen, a nema kanala. Evo mene s mojom dragom Aišom. Ekologija je moj život. Snimaš Zenička lica. Kad je malo Labudić narastao, postao Labu. Zenica, rock'n'roll. Živ, zdrav bili i uživajte. A nešto se i ne srećemo baš često. A Josipe, šta je moj muž rekao? Svakog petog upađe penzija. Gdje me nađe pred mojom kućom, molim te, reci mi. Kao što vidite, ja uvijek imam vremena. Ovo o čemu sada pričamo, ne pričamo o Zeničanima, nego o ljudima koji vole ovaj grad. Ali sad, za ovu priliku ovdje među nama, reći ću vam jednu stvar, svi ste zabatina kuku u ovom gradu sa vama. Zenica zna, želi i mora bolje. Ima toliko bijeljeg u vašoj galeriji. Živjeli, čitajte puno i čuvajte svoje zdravlje. Knjiga je moj cijeli svijet, ovo je moj najbolji prijatelj. Što sam mogao, odmogao sam. Pozdrav video galeriji. Dobrodošli u Bosansko narodno pozorište. Neću vam sad o predstavama Bosanskog narodnog pozorišta. Zenicu malo cik cak. U glavnoj Zeničkoj ulici smo, pred galerijom Naš most. Evo nas u parku Zeničkom. Evo nas na jednom ćošku. Nalazimo se na mjestu PTV Partizana. Nalazimo se ispred sinagoge. Sve što sam do sad u životu radio sam iz Čejfa. Takav mi je manje više čitav život i zadovoljan sam sa njim. A meni nije rođendan. Ja sam penzioner. Mi smo penzioneri, ali još uvijek se ne osjećamo tako. Obzirom na godine, lijepo je da se viđamo. I doviđenja. Ovako. Ruhu. Zenica vas voli. Hvala. Vidimo se. Ljubim vas i volim. I na kraju kratko 2-2. To su moji ljudi, moji Zeničani. Budite pozitivni. Makar što se Zenice tiče, da još kažem dvije riječi. Tako. Gdje ću gledati? To je bilo tamo negdje? Samo jedna rečenica. Ja. Evo neke davne, 59. Činite drugima što želite sebi. O tom bi se mogla napraviti posebna priča. Što kažu u Alan Fordu, daleko od pogleda još dalje od dodira. Moj muzički pozdrav. I mnogo sam sretna zbog toga. Ko preživi pričat će.
što se može vidjeti po ponašanju. Specijalan pozdrav svima. Ovo sam ja. Samo podvukao jednu crtu. A moja Zenica me zna malo bolje. Pa da ti kažem, gledam zadnjih godina ove vremenske prognoze i to i stalno slušam. Evo nam proljeće. Jedino ne godi vjetar. Za sve Zeničane, bilo gdje da su. Vratite se u djetinjstvo. I još uvijek igram za raj. Treba živjeti zdravo, šetati. Lagano, desnom stranom. I mogu vam reći da u tome baš uživam. Baš mi je, druže, drago da sam zatekao ovdje. Evo i mene, vrijeme je proljeće. Pozdrav svim Zeničanima. Vidi ove ljepote oko nas. Zenica je predivna u maju mjesecu, kad sve zazelenije lista. Evo nas šetamo, kao i svaki dan. Cijeli život mi je u 500 metara razdaljnjistao i volim ovaj grad. Pozdrav Zeničanima. Pozdrav Raj, bit će još rock koncerata, nadam se. Moje priče su ispričane u retrovizor. Neko tvoj svaki dan ustaje u 5 do 5. Valjda zato što smo rođeni uz željezaru i znamo za željezaru kako znamo za sebe. Zenica, asocijacija, čelik, vatra, dim. Da se ponovo rodim, živjela bih u Zenici. Volim Zenicu. Onu urbanu, pravu. Zašto mi je Zenica važna? Zbog ljudi koji čine grad. A ja sam kao radio talas. Uvijek sam tu negdje prisutan, samo me vi ne vidite. Svojim dragim građanima želim da se vole, poštuju i cijenu. Ubi bene patria. I tako dalje. Idemo na šetnju do gradskog parka, dok je još uvijek ovako lijep, dok neki tajkun na njega nije bacio oko. Eto vidimo iza mojih leđa jedan od gradskih satova. Raja, nemojte se plaho sekirati, i ovo će se zvati svijet. I eto tako. Samo rock and roll i ništa više i ništa manje. Ti svirao se što? U frizerskom zanatu sam skoro 50 godina i za to vrijeme sam ošišala više glava nego što sad Zenica i nas ne. I tako nek ostane. Hvala vam što sam dio vaše kolekcije. Evo, uhvatili ste me u lijepo sunčano nedjeljno popodne kad je grad poluprazan i to je vrijeme kad ja najviše volim hodati. Ja sam Kipo, pozdrav Rajli, mojim jeranima, Jelenskom Dobarskom katonu. Ne daj se Zetel. Kaže da smo mi jedina zemlja u kojoj je izvjesnija i sigurnija i poznatija budućnost nego prošlost. U posljednje vrijeme teško je vidjeti zenička lica u našem gradu, ali ipak još uvijek ih ima. Crnja li preporučio da djecu uključe u izviđače jer to je jedna fina organizacija. Ne moraš biti izviđač ako želiš da stvaraš bolji svijet, ali je ljepše ako jesi. Mi jesmo često na ulici, ali još više smo u prirodi. 05, 06, 09, 10 i po, 11, gotovo.